Dobar dan, možemo da počnemo. Dobrodošli na konferenciju za medije pred početak druge polufinalne play-off serije ABA Ligi j.t.d. između ovosezonskih evroligaša ekipe Crvene zvezde, Telekom i Cedevite iz Zagreba. Očekivanjem od prvog meča koji se igra sutra od 18:45 u dvorani Pionir, svoje očekivanje izneće vam prvo predstavnici gostujućeg tima, najbolji igrač Lige zvanične prilikom mu je čestitamo na toj nagradi Miro Bilan i trener gostujuće ekipe gospodin Veljko Mršić. Prije svega hvala na čestitkama. Želio bih pozdraviti sve prisutne. Što se tiče polufinalne serije, očekuje nas ispred nas jedan zapravo jedan stvarno zahtjevan i kvalitetan protivnik. Čeka nas teška serija. Što se nas tiče konkretno, nismo u nekoj najboljoj formi u kakvoj smo bili prije jedno dva mjeseca. Međutim, dobro radimo na treninzima, pripremamo se i morat ćemo ponoviti neka naša najbolja izdanja do ove sezone da bi mogli parirati Zvezdi koja u posljednje vrijeme igra zaista odlično. I bit će ključno držati, rekao bih, svih 40 minuta dobar ritam igre i ne dopustiti nikakve padove igre, jer po zadnjem meču u Euroligi nas je to koštalo da smo nakon izgubili 20 razlike. Mislim da je to neki put i da obrana treba biti prava svih 40 minuta i to je taj neki put gdje se možemo boriti na kraju za pobjedu. Naravno, posle ćete biti u prilici da postavljate gospodin Veljko Mršić. Evo, prije svega čestitam Zvezdi na jako dobrim igrama u zadnje vrijeme, u zapravo cijeli ovaj top 16. Mi smo došli ovdje odigrati jednu dobru utakmicu. Očekuje nas, nadam se, jako dobro polufinale, jer mislim da je ovo prvi put u povijesti ABA lige da u polufinalu se susreću dvije ekipe koje igraju top 16 Eurolige. I samo po sebi to govori da će biti jako, jako dobro i jako zanimljivo, mi se nadamo. Sada smo imali 5 dana nakon ove zadnje utakmice s Malagom gdje smo se mogli dobro pripremiti i očekujemo da odigramo jednu dobru utakmicu i da pokušamo se vratiti u Zagreb sa prvom pobjedom. Naravno, tu su i predstavnici Teško je odgovoriti na to pitanje. Mi smo navikli igrati u atmosferama u kojima igramo u Zagrebu i to je naš domaći teren. Koliko bi bili, sigurno da publika izvlači maksimum iz igrača i iz cijele momčadi kada ne ide dobro i tu Zvezda ima veliku prednost, naročito u Euroligi u odnosu na nas i sigurno da su neke utakmice kada su bili u ponoru, publika je ta bila koja ih izvlačila. Sad, koliko bi mi bili dobri, teško je reći. Teško je reći koliko bi nama to pomoglo, sigurno da bi. Međutim, imamo stanje tako kako je u Zagrebu i na sreću našu, ove godine smo imali sreću da 5 utakmica Eurolige je bila puna dvorana i to je bio za nas jedan dodatni motiv. Nije atmosfera kao u Beogradu. Međutim, možete usporediti u Beogradu kakva je bila tamo prije 1991. dok je bilo prvenstvo Jugoslavije, gdje je bila jedna tribina po 300-400 tih ultrasa ili grobara ili delija po utakmicama, a ostalo su bili publika onaj koja je sjedila, bodrila svoju momčad. Mi sada tako imamo takvu atmosferu u Zagrebu. Ovo što Zvezda ima je nešto, ili Partizan neki dan na Novom Beogradu, je nešto što moderni sport ni u jednom kolektivnom sportu ne pamti, da cijela dvorana je ispunjena ljudima koji su ultrasi, koji stoje na nogama i koji navijaju za svoju momčad. I drugo pitanje za ovog trenera. Da li se može govoriti o kvalitetu ABA lige ove godine, uzimajući u obzir činjenicu da Zvezda startuje sa druge pozicije i Cedevita sa treće,
i da je budućnost pobjednik, ili se prije toga možda da dođe činjenica da ste jedni i drugi tokom prvenstva imali mnogo povreda, da ste imali tu opterećenje Eurolige i sve to zajedno dalo neke rezultate koje nisu bili očekivani? Pa mislim da je ova liga kvalitetna, ove godine dosta kvalitetna jer imamo priliv, znači i mi Zvezda smo u top 16, Olimpija koja je bila šesta, sedma je ušla u drugi krug Eurokupa. Budućnost nije, po mom mišljenju, možda griješim, tankirala, isto bi bila u drugom krugu. Tako da ovaj top 16 je natjecanje koje, evo meni ovo prvi put ove godine i našoj momčadi, da igramo, izuzetno umara, izuzetno ta putovanja, što Dejan spominje. U istoj smo, znači, kada smo igrali tu s Partizanom, išli smo u Kuban cijeli dan, igrali utakmicu, vraćali se cijeli dan, putovali u Beograd. To i naravno kada dolazi do tih ozljeda i strašno puno troši momčad. I mislim da ABA liga je pokazala iz godine u godinu je bolja i to je, kažem, evo imamo priliku da Zvezda koja će ući najvjerovatnije u među osam najboljih je završila druga ove sezone. Ne utječu puno, mi smo sportaši, nas zanima teren i na terenu ostvariti najbolji mogući rezultat. Znači, polufinal, došli smo do tog play-offa što smo željeli, ostvarili smo znači, cilj. Sada u polufinalu želimo pobijediti. Mi, vjerojatno isto tako i Crvena Zvezda. Poslije šta će biti, to je politika, to će neki drugi odlučivati ko će gdje igrati. Naš cilj je ostvariti najbolji mogući rezultat. A ja mislim da je donijela dosta dobroga. Sada treba uvijek raditi da bude bolje, da se diže iz godine u godinu sa ovim promjenama, ispadanja dvije zadnje momčadi. Sad ovo kako će biti za plasman gore u Europu, sigurno da je to donijelo još na atraktivnosti. Sve ostalo, svaki savez ostali se treba truditi. I ABA liga isto da poboljša nacionalna ova natjecanja, da i ostali klubovi imaju priliku lakše ići prema gore i da bude što kvalitetnije, znači što više kvalitetnih igrača da se izbacuje.